Jagodica, bobica, jagodica, bobica, jagodica, bobica. Djevojčica je ta, još slađa od bombona, stvarno je posebna. Prijateljica, bit će ti ponajbolja, upoznajte se sad. Jagodica, bobica, prava mala je slatkica. Jagodica, bobica. Sad kreni s njom u novi svijet. Jagodica, bobica, bobica. Hvala za poklon, Medena. Ovi kolači od jagoda su jako slasni. Flekici se jako sviđaju keksi. Recimo da se posluži, svi se mogu poslužiti. A ima ih još puno, zato navalite i jedite. Tako je lijep dan. Trebali bi raditi nešto posebno. Znam, mogli bi pješačiti u prirodi i promatrati boje jeseni. Ja imam bolju ideju. Zašto ne bi otišli u duboku mračnu šumu? Tamo je lijepo i jezovito u ovo doba godine. Lijepo i jezovito? Što je bilo? Ne bojite se valjda, ha? Bojimo? Mi? Ne, nikako. Hajde, izazivam vas. A, Bočko, glupo je izazivati. Dvostruki izazov. Dvostruko glupo. Trostruki izazov sa šlagom i jagodom na vrhu. Dobro, onda idemo. Idemo. Kada? Najbolje odmah sada. Ako želimo otići u šumu i vratiti se prije sumraka, moramo požuriti. Ovo će biti zabavno. Samo da odredim smjer. Ok, spremna. Ja isto. Spremnija nego ikada. Idemo onda, strašljive curice. To je samo žaba. Osim ako nije medvjed koji se pretvara da je žaba. Ili lav koji glumi medvjeda koji se pretvara da je žaba. Ili tigar koji želi da mislimo da je lav koji glumi medvjeda koji se pretvara da je žaba. Bio sam tu 100 puta i nikada nisam vidio tigra. Bočko ima pravo. Mi se ne smijemo prepustiti našoj mašti. Mrak je mračan i strah je strašan, al trik naš znamo, mi rukama tjeramo strah. Kad se mjesec na nas mršti, strah nas nije, mi rukama tjeramo strah. Kada strah je sasvim blizu, ti nasmijeste nas o glas. Ne daj da te strah preuzme, da pod kožu uvuče se.
samo naprijed i bez straha. Sjeti se trika, rukama otjeraj strah. Strašna lica kad su tu ti zazviždi. To ih plaši, Kada vidiš strašni lik ti primjeni stari trik. glavu gore I bez straha, samo hrabro, rukama otjeraj strah. I kad tu si, spodobe strašne, budi hrabar, rukama otjeraj strah. Smijeh se liječi, to je jasno, Zato smij se, to je lijek, jer smijeh će sasvim sigurno prikaze otjerat sve. Čak i kad te netko plaši, samo hrabro, rukama tjeramo strah. U svakom trenu znaj, primijeniti trik taj i rukama otjerat strah. Jako je mračno. Ti se ne bojiš, jel tako, Medena? Tko? Ja? Ne. Ali možda bi mogli malo rasvijetliti situaciju, ha? Flekice! Flekice! Mogao bi se izgubiti, moramo za njim. A kojim putem? Sigurna sam da je otišao tamo. ne možemo tim putem. Zašto ne? A tko zna što je tamo? Rekao si da poznaješ svaki pedalj ovog mjesta. Svaki pedalj osim pedalja ovog puta. Pa, nemamo izbora. Moramo ići. Zbog Flekice. Što je bilo? Ne bojite se valjda. Ja ne. Wow, vidite ovo. To se zove jezivo. Jako jezivo. Wow, strašno. Super strašno. Ojoj! Flekice, drago mi je što te vidim. I meni. Sada možemo ići kući. Što je to? Jesi li ikada vidio ovo mjesto? Ne, ne. Što je to? Zvuči kao neka velika opasna zvijer. Ili kao neka jeziva strašna grozota? Ili kao ogromno čupavo čudovište? To je bilo blizu. Ne mogu vjerovati da smo uspjeli. Nisam se nikada ovako bojala. Sigurna sam da ćemo se bolje osjećati kad se uvučemo u krevete. Jagodice, možda bi bilo bolje kad bi svi ostali zajedno noćas. Možete ovdje prespavati. Da, ovako je bolje. A? Možda ako si sardina. Laku noć svima. Što je sad to? Što je to? To je velika opasna zvijer. Jeziva strašna
radite ovdje? Svi spavamo kod Jagodice. O, tako. Još jedna zabava na koju nisam pozvana. Tonka Ponka, nije tako. Krenuli smo pješačiti I otišli smo u šumu i vidjeli smo groznu staru kuću, a onda smo čuli strašan zvuk. Neko čudovište. O, da. I ja sam čula priče o tim stvorenjima. Kažete da ste otišli daleko u šumu, u strašnu ukletu dolinu. To je mjesto na kojem žive najopasnija stvorenja. Tamo je bila kuća i... Naravno, uvijek je neka kuća. Ta stvorenja vole preuzimati kuće. Vole upadati unutra bez poziva. Kako nepristojno! To što ste vidjeli, prijatelji moji, je prava i jedina zvijer kupina. Zbilja? I imate sreće što ste svi ovdje. O, Tonka Ponka, ti se samo šališ. Jel da? Ta zvijer nije šala. Pa, laku noć svima. Lijepo sanjajte. I kako ste spavali? Ne baš dobro. Govori u svoje ime. I još uvijek ne znamo što da napravimo s tom zvijeri kupina. Mislim da bi trebali doznati što je to čega se bojimo. Trebali bi. Trebali bi biti dobri susjedi i upoznati se. Šališ se, jel tako? Ne, trebali bi mu se predstaviti. Ili njoj. Tome. Ili što god već je. Ali mogla bi upotrijebiti čaroliju na nama, jel tako, Tonka Ponka? Da, pa, nikad se ne zna. Istina je da nikad nećemo saznati kakva je dok je ne upoznamo. Valjda bi trebali probati. Evo je! Bolje da idemo pogledati. Odoh ja. Vidimo se! Prišimo! Stanite! Čekajte! Je li gotovo? Opet su pobjegli! Nema smisla da i mi ostanemo, ha? Perlice, moramo to učiniti, pa makar samo ti i ja i... A gdje je Flekica? Sigurno je otišao u kuću zvijeri kupine. Reći ćeš mi kako je završilo. Je! Perlice! Neću ostaviti Flekicu potpuno samoga. Idem za njim. Flekica će se snaći sam. On je pas. On je potekao od vukova. Oni su jako hrabri. Što smo bliže, to strašnije izgleda. Sad si to primijetila, ha? Dobar dan! Dobar dan! Dobra vijest, nema nikoga doma. A sad idemo. Pa imaš pravo. Flekice, jesi dobra? Dobro je. Što? Bok. Ti nisi zvijer kupina, jel da? Ne, ja sam Tina Kupina. Ja sam Jagodica Bobica. Ovo je Perlica, a Flekicu si već upoznala. O
da, jako je sladak. Pravio je društvo Mirku, Svirku i meni. Kome? Mome mišu. Mirko, Svirko! Hoćeš reći da ste u ovoj kući samo ti i miš? Da, A šta je onda s onim čudnim svjetlima i sjenama? upalim svijeću kako bi mogli raditi po noći. A onaj jezivi zvuk. To je bio Flekica. Vidio me kako spremam hranu i htio ju je. Ali zašto si tu? Mislim, u ovoj kući. Pa, vozila sam se cestom i ja zbilja volim stare kuće i vidjela sam ovu staru kuću i nisam mogla podnijeti da izgleda tako tužno i napušteno. I pitala sam se, Tina, zar ne misliš da bi ju mogla lijepo popraviti? I rekla sam si, naravno da bih. Tako smo Mirko, Sirko i ja počeli. To je sve ovo. To su moji kostimi i moje knjige i stvari. Volim se oblačiti i raditi priredbe. Ti ne? I obožavam čitati. I ja isto. Ali nemam vremena sve dok ne dovedem ovu kuću u red. Možda ti ja mogu pomoći. Zbilja, to bi bilo izvrsno. Moramo nešto poduzeti. Moramo ići po Jagodicu. A što ako joj zvijer Kupina već zgrabila? Jagodica nam je prijatelj. I ako je ona bila hrabra da ode tamo i mi moramo. Bilo bi mi draže da nisi u pravu. Idemo vidjeti. Jagodice! A, došli ste! Došli smo te spasiti prije nego bude kasno. Idemo! Željela bi vam svima predstaviti Tinu Kupinu. Jagodice, ne! Moramo ići odavde! Želite kolače? Upravo sam ih ispekla. Hej! Ona nije čudovište! U stvari, izgleda simpatično. Uopće nije opasna. Da smo to bar znali od početka. Ali mogli smo znati. Samo da smo ju odmah išli upoznati. Korice ne čine dobru knjigu, priču treba cijelu čitati. I kad strašna priča je, nek te strah ne bude, jer prijatelj je tvoj uvijek tu. Svaka tuga brzo prođe ako pustiš prijatelju svom da pomogne. Svaki posao je znaj, sasvim novi doživljaj, kad prijatelji svi su tu. Budi vrijedan kad posao se radi, budi spretan, sve od sebe daj. Pa i onda kad ti ne ide sve od ruke, prijateljstvo pomoći će znaj. Svaki posao je s prijateljem lakši i cilj svoj dostići ćeš ti. Prijateljstvo je lijek svakoj brizi za uvijek, zato cijeni prijateljstvo ti. Ustani sretan svakog dana, jer prijatelji tvoji su tu. Pa i onda kad jako si tužan, prijateljstvo u dobru i zlu. Prijateljstvo treba čitati ko knjigu, podijeli ju s prijateljem ti. U tvom srcu mjesto je svakom prijatelju, znaj, prijateljstvu neće doći kraj. Prijateljstvo čuvajmo. Apsolutno je definitivno 100% savršena. Pomogli ste mi napraviti novi dom. Žao mi je što smo bili blesavi. Niste bili blesavi. Kad god se osjećate nesigurno ili uplašeno, jako je važno naći nekoga kome vjerujete i reći mu to. Imaš pravo, Jagodice. Ali ponekad se bojimo nečega jer ne znamo ništa o tome.
I onda dopustimo mašti da nas ponese. Kada saznamo o stvarima koje nas plaše, ponekad one prestaju biti tako strašne. A ponekad se nađemo i novog prijatelja. Jel netko gladan? Da, uvijek. Apsolutno, definitivno 100%. I ja sam gladna. Idemo jesti.